Neki će reći da smo na ovaj svijet došli sami, ali nismo. Od sekunde dolaska na svijet, u njemu smo zajedno. Svatko od nas može ostaviti trag, ali zajedno možemo donijeti pravu promjenu. To je Europa i zato glasamo. U nedjelju se u Hrvatskoj održavaju izbori za Europski parlament. Biračko pravo i dužnost građani će moći iskoristiti od 7 do 19 sati i to na svim uobičajenim biračkim mjestima. To su sva ona ista mjesta kao i do sada, to birači vrlo dobro znaju. Dakle, u samom gradu Rijeci ima 77 tih mjesta i onda ostali gradovi po našoj županiji. Biračko pravo imaju svi punoljetni građani. Trenutačno u Europskom parlamentu sjedi 751 zastupnik, a izlaskom Velike Britanije iz Europske unije njihov će se broj smanjiti na 705. No neke zemlje dobit će od 1 do 5 zastupnika više. Primjerice, Hrvatska će umjesto dosadašnjih 11 imati 12 zastupnika. Specifikum ovih izbora jeste da Hrvatska ima pravo na izbor 12 članova za Europski parlament. Zaprimljene su 33 pravovaljane liste. Ono što bih ja rekao, što mislim da je važno spomenuti biračima, dakle vašim gledateljima, jeste da se bira jedna lista, zaokružuje se redni broj ispred liste. Ipak svaki birač može odabrati i pojedinog kandidata sa te liste. To je dakle taj preferencijski glas i slobodno svaki birač može uz brojku ispred liste zaokružiti i ime tog svog favorita. Ukoliko se glasač odluči za jednu listu, a na primjer za kandidata sa druge liste, on to može učiniti, listić će biti pravovaljan, ali se neće priznat preferencijski glas. Dakle, priznat će se samo lista za koju je glasao. Tako da, recimo, upozoravam ili savjetujem vaše gledatelje da ne razbacuju glasove. Građani imaju još nekoliko dana za odluku koju će listu i kojeg kandidata odabrati. U procesu odabira često ih ometaju dezinformacije, popularno znane kao fake news ili lažne vijesti. Susrećemo se i zaista s tim lažnim vijestima, odnosno s plasiranjem dezinformacija o kandidatima, o političkim strankama od strane njihovih nekakvih suparnika, odnosno protukandidata. U vrijeme interneta jako je teško stati tome na kraj, jako je teško procijeniti što je istina, što nije. Zato je savjet temeljitije čitati vijesti i paziti na izvore iz kojih dolaze, kako bi mogli procijeniti što je istina, što nije, te odabrati pravu odluku. Institucije moraju na jedan način osnažiti građane da postanu svjesni toga da sve ono što je oko njih nije možda istina, a građani zapravo na temelju tih nekakvih znanja, odnosno iskustava, će sami morati procijeniti i u ovim političkim kampanjama kome dati svoj glas i što je zapravo istina, a što nije. To je zaista postao veliki izazov. Predstojeći izbori za Europski parlament treći su europski izbori u Hrvatskoj, a njihova je važnost jednaka parlamentarnim ili lokalnim izborima, jer se na njima odlučuje o smjeru u kojem će Europska unija ići idućih 5 godina. Zato nam je 26. svibnja svima zadatak izaći na izbore. Neki će reći da smo na ovaj svijet došli sami, ali nismo. Od sekunde dolaska na svijet, u njemu smo zajedno. Svatko od nas može ostaviti trag, ali zajedno možemo donijeti pravu promjenu. To je Europa. I zato glasamo.